Poštovani gledatelji, evo nakon susreta 20. kola HT Premier Košarkaške lige s nama je predsjednik Košarkaškog kluba Alkar, gospodin Denis Glavan. Evo, gospodine Glavan, dobar dan u ovoj našoj posebnoj emisiji. Dobar dan, ja, lijep pozdrav. Evo, nakon ovog susreta poraza Alkara protiv Splita, na početku jedan vaš komentar na ovaj nemili događaj. Dakle, Maligani su htjeli svoju koreografiju izvesti, međutim u tom izvođenju pogođen je glavni sudac susreta Tomislav Hordon i on je zatražio, dakle, izbacivanje navijača i eto, nažalost, Alkar je ostao bez jako potrebne podrške, glasne podrške s tribina. Iskreno, jedva sam čekao da ova utakmica završi, mi smo izgubili od boljeg protivnika, tu nije ništa sporno. Jako sam tužan na ove događaje koji su prethodili same utakmice, odnosno koji su bili na početku utakmice. Kažem, nažalost, imamo super korektne odnose s našim Maliganima, ovaj put su nas izigrali. Oni imaju neke svoja natjecanja, očito među navijačkim skupinama i mi njih tu podupremo, oni su nama važna karika u našem, mislim, u rad našeg kluba, sastavni šest igrač su sinjski Maligan, ali mislim da ovo danas što se napravili nije na čast ni njima, ni nama. Morat ćemo s njima sjesti prvo s njima za stol, vidjeti šta kako dalje, sad nas očekuju velike kazne, stalno plaćamo neke kazne, do duše, iskreno ove godine, evo sve do sad sam ih hvalio kako stvarno imali smo jedan korektan odnos. Međutim, zacijenilo je ovo sve ono što smo dobro napravili i morat ćemo neke stvari mijenjati od temelja. 21. kolo donosi slobodan susret Alkara, u 22. kolu ovdje u Sinju gostuje Cibuna. Jako težak raspored do kraja sezone, ova karika za opstanak vjerojatno će se tražiti u gostima kod Hermes Analitike. Evo vaš komentar na taj raspored. Ma mislim, nije sporno ako mi izgubimo neku utakmicu od bolje ekipe kao što je to bio Split danas, ali ono što ja ne vidim taj žar, taj tu borbu. Znači, mi smo i dobili Hermesa prije 2 mjeseca, mogli smo se tako izgubiti, mislim da niko ne prigovorio cijeloj ekipi niti riječi. Međutim, ovo nekako zadnjih par utakmica koje smo gledali, koje smo odigrali, samo smo bili dojma da smo mogli više. Mislim da naša ekipa ne pruža ono što može, da možda trebalo pružiti malo više, baš što se tiče borbenosti. A onda morat ćemo sad nakon ove utakmice sjesti i malo sa svima popričati, jer imamo još 5-6 kola, koliko do kraja, još 5 kola, jedno smo kolo slobodni. Znači, svi se nadamo da ćemo dobiti Hermes u gostima, možda tako riješiti prvoligaški status, ali vidite i danas pobjedu Zagreba protiv Škrljeva, tako da treba ići utakmicu po utakmicu, mi ćemo se boriti do zadnjega, nadam se i dalje da ćemo izboriti taj opstanak u ligi, ali kažem vam, morat ćemo napraviti temeljitu rekonstrukciju od mene kao predsjednika, do uprave, trenera, do svakog igrača i kažem vam i da popričati malo sa šestim igračima, jer ovo danas što je dogodilo, još jednom ponavljam, nije dobro. Nije dobro i napravit ćemo sve da se to više ne ponovi. Da, rekli ste i sami, jako težak raspored do kraja sezone. Alkar trenutno 23 boda, a Kaštela i Jazine dijele to posljednje mjesto sa 21 bodom. Znači, jako teška situacija i tražit će se svaki bod u svakoj utakmici. Pa istina je, ovih zadnjih 5 klubova odzada, 3 ispadaju, znači nije lako nikome, 5 kola do kraja. Šta je tu? Nadamo se još jednoj pobjedi i opstanku. I na kraju, evo još jedno pitanje, ovako malo osobnije. Sigurno sada trenutno nije lako biti na mjestu predsjednika Alkara. Nije lako uz ovaj, dakle, početak i ovaj mali incident sa navijačima do same situacije u klubu. I sigurno će biti prvi na udaru i uprava i predsjednik što se opstanka tiče, iako se slučajno, ne daj Bože, taj opstanak ne osigura. Pa sigurno nije uopće predsjednik i uprava, mislim da uopće tu nisu sporni. Ako smo mi problem, mi to riješimo za 5 minuta. Međutim, svim srcem smo u Alkaru, želimo da Alkar bude što bolji, napravit ćemo sve što mi znamo.
što je u našoj moći, da mi to i postignemo, naše ciljeve, da osiguramo opstanak, da igramo novu sezonu u novoj dvorani. Idemo iz početka i nadat se boljim partijama, jer sigurno da nije ugodno svaku utakmicu ili svako drugu gubit 20, 30, 40 i više razlike. Mislim da to ne treba nikome, ali kažem vam, treba krenuti od početka. Mislim da čak taj rezultat, nama je sad primaran rezultat prve momčade, ali ima puno stvari još koje treba u klubu složiti. Pa kad se sve to složi, onda će se biti bolji rezultati i prve ekipe. Oni su odrazamo reći cijeloga kluba, rada cijeloga kluba. I ništa, evo na kraju, ne preostaje nam ništa nego reći kako Alkar u 22. kolu na domaćem terenu dočekuje Cibonu, sigurno jedan košarkaški spektakl. A ja sam na kraju zahvaljujem predsjedniku Glavanu i želim puno sreće u nastavku HT Premier sezone. Hvala.